se samo nadovezati da inspektori koji idu na teren i koji pokreću sada te prekršajne postupke nisu sudski vještaci i vjerojatno će na sudovima sve to pasti. Ali i nije cilj, znači, da se dobiju sudski postupci, nego je cilj da se ovi koji su trenutno u posjedu i koji obrađuju to državno poljoprivredno zemljište ne mogu javiti na natječaj kako bi se ta zemlja dodijelila nekom drugom. Ono što ja želim reći, to je, i na što se želim osvrnuti, to je taj model i način na koji se u stvari provode natječaji za dodjelu državnog poljoprivrednog zemljišta, koji je bivši ministar Tolušić, a danas USKOK-ov optuženik, spustio na razinu jedinica lokalne samouprave. Mi vrlo često imamo slučaj da se načelnici također bave poljoprivredom i onda kroz te natječaje u biti pogoduju sami sebi i odabranima, i na to je upozorila i Hrvatska poljoprivredna komora kada smo mijenjali Zakon o poljoprivrednom zemljištu i tražili su, sugerirali da se to digne barem na razinu županije sa razine općine. Mi imamo preko 500 općina i gradova i u principu je ovo što trenutno imamo, pa najblaže rečeno, divlji zapad, gdje lokalni šerifi to koriste kako bi pogodovali određenim pojedincima, a ponekad su to i to upravo oni, jel, ti pojedinci. Znači, mi moramo znati da nam je poljoprivredno zemljište temeljni resurs o kojem ovisi proizvodnja hrane. Hrana i energija su ključne dvije, proizvodnja hrane, proizvodnja energije su ključne dvije djelatnosti i u obje te djelatnosti Hrvatska ima problema i Hrvatska ne upravlja s tim na način kako bi to jedna suverena država trebala raspolagati. Ovakav sustav raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem ide na štetu malih OPG-ova. Mi imamo 170 tisuća proizvođača poljoprivrednih, od toga preko 80%, nekih 110 tisuća su upravo mali OPG-ovi koji kroz ovakav sustav ostaju zakinuti, a velika većina njih su stočari. Pa se ne moramo čuditi što je nama proizvodnja ta upravo, znači što nam je stočarstvo na koljenima, i već nam je i Europska komisija nekoliko puta naložila da taj sustav isplate izravnih plaćanja, poticaja, revidiramo, jer on je na korist velikih proizvođača, a vidimo sada i kroz dodjelu poljoprivrednog zemljišta, državnog poljoprivrednog zemljišta, opet se pogoduje tim velikima koji kroz koncesije imaju taj zakup, znači na 30 i više godina plaćaju dvostruko nižu cijenu nego što plaćaju mali OPG-ovi, i onda kako da taj jedan mali OPG-ovac bude konkurentan i zašto bi poljoprivrednik iz Zmajevca bio u lošijoj poziciji nego Belje, koje je u sustavu Forte Nove, čiji vlasnik je, još uvijek ne znamo tko, i nećemo vjerojatno to ni znati u skorije vrijeme. Evo ga, hvala lijepa.